Nikada viđene epohalne poplave s katastrofalnim posljedicama. Srbija, Bosna i dijelovi Hrvatske pod vodom. U Posavini dvoje mrtvih, tisuće koje su napustile svoje domove. Životinje koje i dalje čekaju pomoć mnoge danima u vodi. Sedmi je dan, stanje i dalje kritično. Neki odbijaju odlazak od kuća, drugi pak plivaju do svojih domova. Ne bi li spasili, što se spasiti da. U svojoj toj tragediji humanost i solidarnost su pokazali svoje lice. Cijela se zemlja digla na noge kako bi pomogla. Naša ekipa bila u Gunji i to jedino kako se ovih dana u tom mjestu može. Čamcem. Prizori su jezivi, zastrašujući. Mato Barišić donosi vam priču iz tog mjesta, ali i kronologiju najveće prirodne katastrofe koja je pogodila regiju. Savlasna tišina. Samo ponegdje lavež pasa, onih koji nisu uspjeli pobjeći. Ajde, brzo se cijeli, jaran, trese se ko... Njegova je muka gotova. Svinje su spas potražile posvuda, na svim povišenim dijelovima, čak i na željezničkoj stanici, sve da bi preživjele. Druge pak nisu bile te sreće. Leševi krava, svinja, kokoši, posvuda. Danima nakon što je Sava probila nasip i potopila sela nizvodno Županje, neki još uvijek uporno odbijaju otići. Sad ću ja pokupi dovešću i tamo. Vidjete li vi? Ja. Što je s vama? Mi bi morali otići gore, uzeti puške i janjiće samo. Ovo je, ovo je, ovo je. Trebate ići vanka odmah. Nema vas više ko izvjet vam. Drugi se pak sami vraćaju, ne bili spasili što se spasiti da. Nema drugog izvora. Do svojih kuća plivaju. Vidio se kompletan parket. Gunja je danas veliko jezero. Ulice su kanali kojima je bez čamca nemoguće proći. Pazi glavu. Iz vode vire automobili, prozori, ali i krovovi kuća. Neke se od njih i urušavaju. Dan koji će svi pamtiti. Nedjelja 18. svibnja. Sve se dogodilo vrlo brzo. Mislila sam da ću nešto spasiti, zato što sam bila optimista da ću spasiti nešto. Nisam mogla, pokajala sam se. To jade što sam vidjela, bolje da nisam. Morate mi reći koja je ulica, gdje je otprilike, ali možete objasniti? Užas, užas, voda 2 metra u kući. Svi plaču. Plačni mi. Ivo se nakon 2 dana vratio obići svoje rodno selo. Uspije, kaže, spasiti traktor i automobile. Dosta usporedbi s drugima koji nisu ustigli uzeti ni najnužnije. Mnogi ljude uhvatila i panika i nisu znali šta će, pa su normalno bježali kud je ko stigao i glavom bez obzira. U rok pol sata voda Menduna. U pol sata, ali sve okolo napalovalo i mi smo ostali zadnji. I onda je to jako brzo napalovalo, do ovdje. I žena u kući na pokupi djetu u garderobe nije stigla. A ja sam se toliko zbunio, na Visićićoj mi je bio novčanik, u njemu 100 eura i 500 kuna, ni to nisam uzeo. Ovoga smo čovjeka nadimkom tambura zatekli u rijetkom dijelu Gunje koji je barem djelomično suh. Ovo je moja kuća. Ovo je vaša, da. Prva. Da. Jučer, kući, znači, jeste pokušali ući unutra? Bio jučer, i sad ću. Obitelj mu je dijelom u Bosni, dijelom u Hrvatskoj. On je čamcem prešao iz Brčkog kako bi obišao kuću i bratove krave. Ona je već 3 dana u vodi, nema cirkulacije krvi. One ne mogu kokonj da ne legnu. Ne možete ih nekako izvući van? Kako? Oće u čamac jadno. Vidiš kako psi uskoče u čamac, ne može ga istjerati. I on se bori za život. Stanovnici Gunje i okolnih mjesta spasu pronašli u Cerni, ali i šire. Madraci i jastuci na podu sportske dvorane, novi su privremeni dom tisućama ljudi. Sve počelo prije 1 dana. Nezapamćene kiše više od 200 litara po četvornom metru u BiH, gradovi u dolini rijeke Bosne, potpuno su ocijekle od svijeta. Neslužbeni podatak govori da je u BiH aktivirano 500 klizišta. Imam unuka, imam djete, imam ženu tamo. Ne mogu da dođem do nja. Evo, vidite ovdje provolno, ona strana skroz potopljena. Maglaj, Doboj, okolica Žepča i Zenice. Rijeka je Bosna u svojoj silini nosila čak i mostove. Vidi ono tamo! Ljudi su spašavani iz nemogućih situacija. Daj ga nazad ga ubaci! Daj, izvuci ga van, bolo! Daj. Scene koje smo navikli viđati na ekranima iz nekih trećih zemalja odigravale su se u našoj neposrednoj blizini. Presječene ceste, brda koja klize, kuće koje doslovce nestaju.
Makite se iz kuće. Moram napust, kuća je popucala, silina je se odvalila ispod kuće, više tu života nema, sigurno. Uništeno za dva dana sve što smo mi kao povratnice mučili da od toga možemo preživjeti. Danima bez struje, do grla u vodi. Cijeli gradovi i sela, poplavama pogođeno milijun ljudi. U susjednoj Srbiji, tragedija. Iseljen cijeli Obrenovac, veliki dio zemlje pod vodom. Te muke žive. Sama sam ostala ko budala u stanu. Kući će da padne, evo pukli zid ovdje, skroz kompletan. Ništa više nemam, sve što sam imao otišlo je. U Srbiji je evakuirano 30.000 ljudi. Mnogi unatoč tome što je vojska evakuirala, nisu se dali iz domova. Dosta ljudi neće da izađe iz svojih stanova, samostalno su se opredelili za to. Pokušavamo i da ih ubedimo da izađu, ali teško nam to ide za sad. 21 žrtva u Bosni i Hercegovini. U Srbiji broj smrtno stradalih popeo se na 27. Velika količina kiše koja je padala poneviše u unutrašnjosti Bosne i Hercegovine te Srbije podigla je vodostaje lokalnih rijeka. Gotovo sve najveće bosanske rijeke, Una, Vrbas, Bosna i Drina, ulijevaju se u Savu. Područja Brodske i Županjske Posavine bila su izravno na udaru golemog vodnog vala. Ni tisuće volontera, profesionalaca vreća s pijeskom očito nisu mogli spriječiti tragediju. Iako vodostaj Save u Posavini opada, problem su zaobalne vode. Do utorka mjesto Strošinci na samoj granici sa Srbijom bilo je netaknuto. Toga dana počinje prodirati voda. Mislili su da će proći bez, no poplava ni njih nije zaobišla. Izbogom, to je takav život. I sad iz početka. Voda iz Rajeva sela došla je do Strošinaca, ali i posavskih Podgajaca, mještani ogorčeni. Krizni stožer sjedi u centru gdje je suvo, primaju humanitarne pomoći, a mi ovdje, evo vidite, i bez čizama, u papučasa. Niko ne pita da li imamo čizma, da li se imamo što presvući. Evo pogledajte, ovaj moj sestrić, evo to je njegova kuća, pliva, bos ovdje ovdje. S druge strane Save, apokaliptične snimke. Bosanska Posavina, mjesta Šamac, Odžak, Orašje, dijelovi Brčkog, sve pod vodom. Znači će se ovu nazad pa će donijeti opet mlijeka i hljeba. I ako bude konzervi kakvi. Jest. Vode ima. Vode ima. Komšija, da treba šta tebi? To nam je druga katastrofa. Rat nas popalio. I to smo samo popravili. Sad opet od nule moramo. A što će, bude kako bude. U sve to i u Bosni i Hercegovini u Hrvatskoj poplave i klizišta zahvatili su i minski sumnjiva područja. U središtu Maglaja tako je pronađena neeksplodirana avionska bomba. Hrvatska je u BiH uputila postrojbe, ali i helikoptere, kao i u Srbiju. Pomoć dolazi sa svih strana i za sve strane. Ujedinila nas je katastrofa. Više od tjedan dana cijela regija je na nogama, SOS telefoni, stotine tona pomoći, deseci tisuća građana koji nisu samo sjedili i gledali što se događa. 48 sati od 48 sati, 2 sata sam spavao. I mi isto tako nismo cijelu noć spavali, isto ne znamo kakva nas sudbina čeka i evo, mislim da smo svi duži na neki način pomoć. Sportske dvorane prepune, ali i privatne kuće. Mnogi su na raspolaganje stavili svoju imovinu, ustupili sve što imaju. Od poznatih do što je u ovoj tragediji najdirljivije, potpunih anonimaca, malih ljudi s velikim srcem, ne samo u Slavoniji, već i iz cijele zemlje. Vozi malo mjesta! Meni se desio požar. Isto tako sam ostao bez svojeg doma i znam šta znači biti izbačen, to jest ne izbačen, već prisilno. Morat napustiti svoj dom zbog nekakve prirodne nepogode. Tako da meni su tada isto ljudi uskočili u pomoć, pa rekao sad imam priliku biti ja taj čovjek koji drugima uskače u pomoć. U svakom zlu ima i dobroga, to su najviše pokazali građani nesebičnom pomoći, no ima tako i od goreg gore. Posljednjih dana kruži informacija da su poplavljena područja Posavine s obje strane granice na udaru pljačkaša. Imovinu nesretnih ljudi kradu oportunisti, kriminalci bez trunke morala. Neki su mještani u selu odbili otići upravo zbog pljačkaša. Strašno, i ko je sad dospio da krade, mislim. Nema tog, ba i ovi za vrijeme rata su skrali, nema to, to sve simbolično, šta može ukraći otati? Svako je odnio svoj novac, šta će uzeti, video, šta?
Policija u Rajevu selu i Gunji patrolira čamcima, ali i terencima. Na pitanje zašto su tu, odgovorili su zbog postupanja, možda upravo povezanih sa slučajevima krađa. Ovakve prirodne katastrofe događaju se i drugdje. Unazad nekoliko godina potopljeni su bili Prag, Budimpešta, Njemačka, Italija, Engleska. U Posavini se mnogi pitaju, je li nasip uistinu pukao od siline vode, je li ga netko možda minirao ili nešto treće, jesu li Gunja i okolica žrtvovani kako bi se spasio neki drugi grad. U Rajevom selu i u Račinovacu u 5 minuta da na 2 mjesta pukao nasip, mislim to je koliko mi to živimo, to je nešto malo nama čudno. Mislim to, ne znam, ne mogu reći ni nešto, ali to je totalno čudno. Pitanje je jesu li radovi na nasipu prije 4 godine napravljeni u skladu s pravilima. To će odgovoriti građevinska inspekcija ili sudski vještak. Mnogi upiru prstom upravo u Hrvatske vode, a vlada najavljuje istragu. Ona se radi, tu će vjerojatno trebati uključiti i građevinsku struku, vještake i ostalo, ali za ove preliminarne podatke za prvo izvješće ćemo u svakom slučaju imati vrlo skoro i bit ćete obavješteni o tome. Sela pod vodom u Posavini još će takva ostati barem neko vrijeme, te kad se voda povuče, slijedi pravi posao. Mi ćemo sada čekati posebno vatrogasne postrojbe, mi ćemo organizirati jedan kamp gdje ćemo povući jedno 200 vatrogasaca sa područja drugih dijelova Republike Hrvatske, gdje ćemo organizirati onu sanaciju, pumpanje, pranje cesta, izvlačenje mrtvih životinja, svega onoga što će se raditi nakon povlačenja vode. Ivica Petriček odradio je 40 godina u šumariji, ostao je bez ičega, bolje nije ni njegovim sumještanima. Bivšoj državi, pretežno sve stanovništvo je radilo u Brčkom. Sad sve ta stanovništvo ostalo bez posla i to je malte ne, 1000 ljudi je bilo na socijali. Jel, trebam šta više reći. Ti su ljudi naviknuli živjeti sa Savom i u Savu, no trenutačno situaciju nemaju s čime usporediti, niti znaju kako se iz nje izvući. Nisam se, niko se nije nadao da će to volka voda biti. Nisam mislio da će biti to manja voda, ali nismo se nadali, to je toliko. Šta možemo, šta je tu, je žalosno, ali sad sve ovisi od države koliko će nam pomoći. Nagađati o tijeku i trajanju sanacija nezahvalno je. Sigurno je da će se posljedice osjećati dugo, ne samo u Hrvatskoj, već u cijeloj regiji. Akcije koje su pokrenute pružaju ono najosnovnije. Kada će se život vratiti u mjesta poput Gunje, pitanje je. Voda je od nje napravila jezero koje je isti taj život izbrisao u samo nekoliko sati.